Odlazimo u Potočare gdje sve prati Ivana Petrović. Ivana, je li kamenovanje i evakuacija srbijanskog premijera ostavila gorak okus u danu koji je trebao biti dan pijeteta i sjećanja na žrtve? Pa je, ostavilo je. Naravno da je ostavilo gorak okus. Nije lijepo kada se ovako nešto dogodi, osobito na mjestu koje je stratište, najgore stratište od Drugog svjetskog rata, i nije naprosto lijepo kada se ovako na ovaj način napada srbijanskog premijera koji je barem prema njegovih riječima ovdje došao iskazati dobru volju. Ali Aleksandar Vučić jednako tako je morao znati da u Srebrenicu, i pretpostavljam da je znao tko god da je ovo napravio ili možda naručio, da u Srebrenicu dolazi nakon što mjesecima govori o Srebrenici, nakon što mjesecima kolokvijalno rečeno nabrijava, nakon što srebrenički zločin interpretira na svoj način, nakon što je odbijena rezolucija Vijeća sigurnosti koju je predložila britanska diplomacija, znajući da će Ruska zbog svojih interesa odbiti, i ovdje stvorena zato dodatna frustracija. Znao je da dolazi kao čovjek i struktura tih vremena, kao osoba koja je nakon pada Srebrenice, dan nakon toga, kazala i potpisala izjavu da za jednog Srbina treba ubiti 100 muslimana. To je izjava koja je autorizirana, koja je izvedena kao dokaz u svim haškim procesima, koja je izvedena i kao dokaz na ICJ-u, na Međunarodnom sudu pravde u predmetu Bosne i Hercegovine protiv Srbije, gdje je, podsjećam, Srbija proglašena odgovornom da nije spriječila genocid u Srebrenici, a gdje je Srebrenica proglašena genocidom. Dakle, on je to sve skupa morao je znati da ne može izbrisati memoriju naroda, i jednako tako mi se čini, prema reakcijama iz Beograda, da je shvatio što je napravio, da je reterirao i naravno sve izrelativizirao. Evo i priloga. Ivana, nakon evakuacije Vučića, kakve su reakcije ljudi, pogotovo političara, ako si uspjela s njima razgovarati? Pa moram reći da nekakvih posebnih reakcija političara nije bilo. Ljudi su naravno to osudili, ljudi su ovdje došli odati pijetet žrtvama, mnoge obitelji oplakati još jednom svoje mrtve. Ovdje je danas pokupano još preko 100 muškaraca, od kojih je 50% bilo maloljetno. Ljudi su bili jako rezignirani. Što se političara tiče, i njih su odmah nakon premijera Vučića jednako tako evakuirali, čim je završila svečanost. Da kažem, ukrcani su automobile i odvedeni iz Srebrenice. Bio je tu u jednom trenutku doista nekako trenutak visoke tenzije, ali što se političara tiče, osobito stranih političara, čije su zemlje bile duboko involvirane u rat u Bosni i Hercegovini, pa u srebrenički genocid, moram reći da me to danas posjetilo na prošlu godinu kad je Ruanda slavila, odnosno obilježavala također godišnjicu svoje velike tragedije. Govori su bili isti: oprostite, nismo se snašli, nismo znali, žao nam je, oprostite, i mi smo odgovorni. Predugo je međunarodna politika se oslanjala na politiku rezolucija, deklaracija Ujedinjenih naroda. Uostalom i haška pravda, međunarodna pravda je donedavno svijela kičmu pod međunarodnom politikom. Pa ne zaboravimo, dvoje haških tužitelja, prvi Richard Golston, nakon toga Louise Arbour, su podnijeli ostavke jer su na svoju ruku optužili Golston Karadžića, a Arbour Miloševića, jer je toliki bio pritisak međunarodne politike da se to ne učini. Posebno je bio zapažen govor hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović, koji je bio kratak, jasan, fokusiran samo na trenutak pijeteta, bez ikakvog politiziranja, bez ikakve politike. Ona je naravno rekla da je Hrvatska uz Bosnu i Hercegovinu posebno toplo su je dočekale žene i majke Srebrenice. Evo, pogledajmo. Evo, ja bih još za kraj htjela reći, Srebrenica, ovo stratište u Srebrenici je jedno od onih mjesta, kao primjerice i Ovčara u Hrvatskoj, s kojeg stvari moramo nazivati pravim imenom. Rekla sam sinoć, a ponovit ću i danas, prava istina o ratu i u Bosni i Hercegovini, u konačnici u Hrvatskoj, još nije demontirana. Arhitekturu rata u Bosni i Hercegovini se treba demontirati, osobito uloga međunarodne zajednice u kuhanju i kovanju rata u ovoj zemlji.